Ne znam što se može očekivati od čitavog procesa izbora ustavnih sudaca. Čini mi se da je diskurs u javnom prostoru rezultat rada sadašnjeg ustavnog suda takav da se oni najkvalitetniji, a Hrvatska još uvijek ima kvalitetnih i vrsnih pravnika, možda nisu niti odlučili javiti na ovaj javni poziv. To je tragično. Mi ne možemo imati pravnike koji se doista nisu istaknuli svojim stručnim, profesionalnim, znanstvenim radom ili općenito javnim djelovanjem. Dakle, na Ustavni sud bi trebali biti izabrani oni koji su najbolji i kao takvi prepoznati i u stručnoj, ali i u široj javnosti. Bojim se da ćemo imati premalo takvih kandidata, ako uopće. I to je prije svega poraz aktualne politike, poraz HDZ-a, poraz HDZ-ovog Ustavnog suda i svih loših odluka koje su išle kontra građana, kontra ustavnih načela, a u korist dnevno-političkih potreba stranke na vlasti. Da, birate li idealan scenarij, kakvi bi trebali biti ti ljudi? Puno, evo i sami ste sad iznali neka, puno bilo kritika, pogotovo recimo u proteklih mjeseci, kad predsjednik ih kritizirao, kako bi to trebalo izgledati na nekom idealnom slučaju? Teško mi je uopće zamisliti taj idealni slučaj u našim hrvatskim prilikama, ali recimo bilo bi idealno kada bi odvjetnička komora istaknula nekoliko odvjetnika koji su iskočili iznad standarda i prosjeka vlastite branše. Isto tako da državno odvjetništvo istakne neke svoje kandidate i da onda čitava zajednica stane iza njih. Također da akademska zajednica isprofilira par profesora ustavnog prava za koje će reći evo, mi kandidiramo ili mi podupiremo kandidaturu određene osobe, određenog pojedinca. Tako nekako bih ja vidjela proces izbora u idealnom scenariju. Dakle, da to nije nešto što već u samom pozivu daje za naslutiti da onaj tko nema podršku određene političke grupacije nema što niti tražiti na natječaju. Dakle, to s jedne strane ne smije biti tako, a s druge strane stvarno smatram da kriterij izvrsnosti mora postojati. Ta izvrsnost se dokazuje minulim radom u pravnoj profesiji, u pravnoj struci. Bilo da se radi o odvjetništvu, uvijek se može utvrditi nekakav rezultat spisa, odluka, žalbi, tužbi. S jedne strane isto vrijedi i za državne odvjetnike, zna se na kojim su predmetima radili i kako su predmete završili, a ako govorimo o akademskoj zajednici, također se može vidjeti i kakvi su bili stavovi i kakav je bio čitav znanstveni opus, dakle to bi trebali biti kriteriji. Bojim se da od takvih kriterija ne vidim dovoljno u presjeku svih do sada pristiglih kandidatura. I to je žalosno. Ne možemo imati Ustavni sud koji već u samom startu ne ispunjava kriterije koje smo si zadali ili kojima bismo kao društvo trebali težiti.